djevojčica koja je zadobila ozljede zbog ugriza psa, nije više u intenzivnoj njezi, ona je na odjelu sa majkom, spontano i samostalno se hrani. Naravno, slijedi neurološka dijagnostika radi dijagnostike neuroloških deficita i intenzivna rehabilitacija. Moram naglasiti da je ovakav uspjeh nas jako veseli. Naravno, on je rezultat jednog timskog rada, niza stručnjaka koji su bili uključeni u liječenje djevojčice. Nadamo se da će vrlo brzo, možda u roku 7 do 10 dana, biti otpuštena na kućnu njegu, ali naravno i nadalje slijedi intenzivno praćenje i rehabilitacija ozljeda mozga obzirom na teške primarne ozljede moždanih struktura prilikom ugriza psa. U tom nekakvom inicijalnom zbrinjavanju, obzirom da se radilo o teškim tjelesnim ozljedama, pokušali smo biti što hitniji, gubiti što manje vremena jer je inicijalno procijenjeno da je dijete vitalno ugroženo u jednom značajnom hipovolemijskom šoku, znači izgubila je značajan volumen krvi budući se radi o jednom mladom dojenčetu. Oni i tako imaju mali volumen krvi, nekakvih jedva 300 ml, tako da je u tom inicijalnom zbrinjavanju primarni naglasak bio na zaustavljanju tog izbrinjavanju krvarenja intrakranijalnog. Nakon vrlo kratke laboratorijske obrade, dijete je zapravo unutar 20 minuta bilo transportirano u operacijsku salu gdje je započeto to neurokirurško zbrinjavanje ozljede, tijekom kojeg je djevojčica u samom početku bila izrazito hemodinamski nestabilna, ali uz nadoknadu i intervenciju s naše strane zapravo nekako taj zahvat uspješno završen unutar 3 sata. Zapravo smo najviše ponosni na to da smo uspjeli u tom nekakvom inicijalnom zbrinjavanju izgubiti što manje vremena i na taj način osigurati što bolji neurološki oporavak uz što manje nekakvih neuroloških posljedica. Nekako najteži trenutak u liječenju bio je treći dan boravka djeteta u jedinici intenzivnog liječenja, kad smo shvatili da će potrebna biti još jedna operacija, da nisu stvari do kraja razriješene neurokirurški. Tada smo se uistinu bojali za ishod liječenja, no sve je poslije te druge operacije krenulo jednim ubrzano dobrim tijekom. Eto, hvala vam. Dakle, sada nakon operacije djetetu slijedi neuropedijatrijsko praćenje, praćenje funkcije mozga snimanjem elektroencefalografije, praćenje neurologskog razvoja djeteta i pratit ćemo posljedice koje je ova trauma mogla napraviti. Dijete u odnosu na onaj inicijalni neurologski pregled je sigurno bolje, popravlja se njezin neurologski status, međutim treba vremena da procijenimo kakve će biti dugoročne posljedice obzirom na to da je djetetov mozak bio jako oštećen, da su bile dvije operacije, da još uvijek vidimo i na ultrazvuku glave promjene, lijevo strano više nego desno. Međutim, s obzirom na poznatu plastičnost mozga, mogućnost mozga da se uz stimulaciju oporavi, očekujemo da će te posljedice biti manje. Dakle, uključit će se u fizikalnu terapiju, praćenje fizijatra i naše neuropedijatrijsko praćenje.